U redu onda. Ajde. Pa. Pa. Draga dječice, prvo, pa njihovi roditelji napose uz njih, a i svi prisutni. Ja ću vas pozdraviti, djeca, samo jednom rečenicom koju mi svećenici čitamo na današnji dan iz Svetoga pisma, i to je poslanica Svetoga Ivana Apostola, a ta rečenica glasi, ja bih volio da je hoćete vi, djeco, zapamtiti dok ste živi. Ivan piše svojim vjernicima kao djeci, jer on je starac, pa im kaže: dječice, ne ljubimo riječju i jezikom, već djelom i istinom. Molim vas, djeco, nek vam bude ljubav i prema Bogu i prema ljudima, djelo i istina, a ne riječi i jezik. Roditelji, danas ako ikada molite za njih da im Gospodin dadne život, ako ne odličan, ni vrlo dobar, ali ono bar podnosi. Svi dragi ostali, uglavnom ste vezani uz ovu djecu, i vašim molitvama preporučujem tu djecu, preporučujem cijeli svijet, molite Gospodina da nam dadne u njemu izdržati do prelaska u drugi. Jutro sam svoju ugledala majku, gdje sagiblje se vrh uzglavlja mog, srcu najljepšu, šanula mi bajku. O, evo dana najljepšega tvog. Ispovjedam se. More
sada s tobom u slavi. Usliši nam molitvu, daj da iskusimo njegovu prisutnost s nama do početka svijeta kako je obećao. Mi, djeco, vjerujemo ne da je samo Isus u nebu, nego da je u onoj hostiji koju ćete vi danas prvi put primiti u svom životu. Danas ćete s njim imati neposredni susret i zato u tom susretu molim vas, djeco, molite Gospodina da bude uz vas do svršetka vaših života. A vas, dragi roditelji, molim posebno zdušno gledajte, molite danas za svoju djecu, da nekako poništite sva ona, nažalost, prokletstva koja im znate uputiti, iako ih ljubite iznad duše i srca. Današnje evanđelje kaže, vidim Sina čovječjega s desna Bogu i jako je prikladno, djeco, da vi danas vidite što je to kršćanstvo. U centru raja nekako da se zadržimo mi koji smo najnjegoviji, kako to mi vjerujemo, nego eto nekako, ako i već i pusti neki tamo neku malo skloni, da mi možemo po centru se širiti, kako bi se to reklo. Kad god ti padne kršćanine na um činiti nešto zlo, što nije dobro, uvijek se sjedi, ne idete u meni, ja sam kršćanin. Glasno, ali ne mora baš crkva se oboriti od toga. Odrijeknite se sotonije. I svih dijela njegovih. I svega straja njegova. Sad su pitanja i prihvaćanja dobra. Vjerujete u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje.